Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedno izdanje Automarketa. I za ovu subotu pripremili smo vam atraktivne automobilske novitete i to za svačiji džep ponešto. A ovdje iza mene je novo izdanje Infinitijeve sportske limuzine Q50. Odlikuje je modern dizajn, robusne linije, ali i neke tehnologije koje pripadaju budućnosti. A u budućnost on vozi svojim hibridnim pogonom od 350 konjskih snaga. Više o njemu donosimo ipak u sljedećoj emisiji, a sada vas pozivam da ostanete s nama jer slijedi najava današnjih tema. Testirali smo novi Porsche Cayenne i Hyundai i30 Go. Vozili smo novi Volkswagen Touareg. Posjetili smo Tokićev logističko-distributivni centar. Zlatan Zuhrić Zuhra testira rabljenu Škodu Octaviju kombi. Budite s nama. Nakon što je Porsche Hrvatska treću generaciju terenca Cayenne predstavnicima medija, kupcima i VIP gostima pokazao u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu, došlo je vrijeme i za naš test. Jer pak jedno je kad ga gledate, a drugo kad ga vozite. A vozio ga je naš Juraj Šebalj, pa pogledajmo što ga se dojmilo. Cayenne u svojoj trećoj generaciji izgleda kao i ostali Porscheovi modeli. Vrlo liči na Panameru, međutim naravno da je od nje... Svjetla, 4 ledice, baš kao i na Panameri. Ne znate točno koji Porsche dolazi vama u susret, međutim, sigurni ste da se radi o Porsche. Kada sam prvi put vidio ova svjetla, samo sam rekao, wow. Izgled prednjeg kraja mi ima ono nešto. Veliki usisnik za zrak, a pogledajte bočno. Ide pod ovim kutem, onda ide pod ovim kutem. Uglavnom, on liči sprijeda na iCool, odnosno to je moja prva asocijacija. Auto izgleda sportski, agresivno, dinamično, ma kako god. Auto mi je lijep. Da bi SUV bio SUV, naravno on mora biti dignut od zemlje, a ovo je dignut od zemlje. Jo, ovo je sad već terenski rad. To je jedno preko 30 cm. Zahvaljujući velikim kotačima, 21 col. Gotovo kamionski kotači. Šta SUV-a čini SUV-om? Isto tako i bočna linija. Mora imati mnogo mjesta za motor, nosači za prtljagu i mnogo mjesta straga. Izgled stražnjeg kraja je... Pazite ovu ledicu, namjerno smo upalio svjetla, zato što se ova ledica proteže i po ostalim Porscheovim modelima. A da bi sportski automobil imao sportske karakteristike, uz jak motor mora imati i dobre kočnice. Straga, o vidi, čak lijepo fino piše Porsche, ali dođi napred. Sprijeda je dimenzija klješta. Ovakav. Motorizacija. 3.0 V6, 340 konja. Ubrzanje od 0 do 100, sa pogonom na sva 4 kotača, naravno, je ispod 6 sekundi. A pošto sam ja već ispraksirani znalac, ja već znam kako se štit, ovo je moj štit. Ovo je za sreću. Opa! Opa! O, misli onda je tvrd orah, a? Piii, čovječe koji ovdje sve ima. Ovo je složenac. Oni su to namjerno meni napravili. Ja točno znam šta su oni napravili. Aha, i ova cijev ide. Ja točno znam da je ovo V6 sa dvije turbine. Ali sam ga htio vama pokazati. Komponente ovisa i pogona. Ovdje straga je kardan. Ova mi je diferencijal. Ova revica, to znači da su ona zračno hlađena, da se što bolje hladi. E sad ovako, vidite, ispod ovih plastika se nalazi stražna vilica. Ona je zaštićena sa jedne i sa druge strane od kamenčića, odnosno pri terenskoj vožnji da ne dođe do oštećenja aluminija. Ovi elementi, aluminij, aluminij i aluminij. Ne samo to, sad možeš doći malo bliže. Ekscentrične rupe, što znači da se može više struku podešavati, dakle nagib, zatur, špur i sve ostalo, a to imaju pravi sportski auti. A Cayenne iznutra je tradicionalan po instrument ploči, pun je finih materijala, sa gigantskim centralnim displejom, sa novim infotainmentom i pravom sportskom vrhunskom ergonomijom. Paljenje automobila tradicionalno na lijevoj strani. Sa lijeve i sa desne strane nalazi se multifunkcionalni displej koje možete pomoću dvije tipkice međusobno namještati informacije koje želite da budu na ekranu. Originalno i vrlo praktično. Multifunkcionalni centralni displej sadrži apsolutno sve,
Na njemu se nalazi klimatizacija, mijenjač je integriran u sredini svega toga, jedan mali pretinac i sviđa mi se kada kliknete bilo šta od gumbića koji se nalazi na ovom donjem dijelu, onda osjetite onu povratnu vibraciju. Upravo isto kao na Audio A8. Ležanje od Cayena je izvrsno. Auto je direktan na upravljaču. I ono što je najvažnije, izuzetno je stabilan u zavojima. Uvijek u svakom trenutku imam kontrolu. Ovo je bazna varijanta ovjesa, dakle najobičniji amortizeri. U ponudi je još takozvani zračni ovjes gdje možete birati od najtvrđeg do najmekšeg u tri različita moda rada. Međutim, i ovaj serijski fantastično radi svoj posao. Mrvicu je tvrđi, međutim, s druge strane leži fenomenalno, a udobnost je, hod amortizera je ovakav. Auto je vrlo udoban. Ali nije važna udobnost na prošeu. Na prošeu je važna, gle, kao da vozim najobičniji auto. Dakle, ovo nema veze sa onim SUV-ima koji se vole ovako naginjati. Ovo je pravi kompakt. Svaki dio ovog automobila je napravljen kako treba. I to u ovoj osnovnoj verziji. I još moram pohvaliti mjenjač. On ima 8 brzina. Automatski je. Međutim, ako želim naravno ručno mijenjati brzine, to radim sa ovim papučicama desne strane upravljača. I u normalnoj varijanti je to i brzo. Međutim, kada ga stavim u sport i promijenim brzinu, gotovo kao na trkačem autu. Nema nikakvog kašnjenja. U odnosu na obične automatske mjenjače, ovaj mijenja barem pola sekunde brže. Ubrzanje, gaz od daske i katapultiram se. Treća. I u trećoj brzini sam već na 100 na sat. Nešto malo više od 6 sekundi. Po tvorničkim podacima 6,2. Cayenne u svojoj trećoj generaciji opet postavlja nove standarde. To je u tehnologiji. Znači sve zajedno na hrpi ovo što vidim iznutra. I ono što je najvažnije u performansama, ležanje i kočenje. Kod Porschea sa tim nema šale. Ovo je sportska marka. I ako sportska marka napravi SUV-a, on mora biti broj jedan u svemu. Plus to, u Porscheu su se zaigrali i sa off-road mogućnostima svog trkača. Dakle, ovaj automobil može i na sportsku stazu i na off-road terene. Ne kao pravi terenac, međutim, uz sve nabrojene mogućnosti, pjesak, blato i kamenje, ovaj automobil sa uključenim šperama će biti vrlo, vrlo sposoban, ne smijem reći terenac, smijem, gotovo terenac. Palac gore za Cayena. Širi svoju listu želja. Vozi Swift. U ruletu nema igranja na sigurno, no on stvarno zna što radi. Čini se da je vrijeme za Jokera s klupe, akcija i gol! Nogometni fan ili ne, za tebe imamo neobranjivu ponudu. Hyundai Go, limitiranu seriju uz uštedu do 10.000 kuna. Saznajte više na Hyundai.hr. Hyundai, službeni sponsor FIFA svjetskog prvenstva. Hej Jurgen, mogu li ga isprobati? Opel Grandland X s naprednom IntelliGrip kontrolom držanja kolnika. Ali, ti imaš isti auto? Da, samo moj je čist. Opel, njemačko SUV iskustvo za sve. Jeste li ga vi iskusili? Najveći prodajni lanac autodijelova u Hrvatskoj, tvrtka Tokić, u Sesvetama je smjestila svoj logističko-distribucijski centar. Zaputili smo se tamo kako bismo iz prve ruke istražili što se krije iza kratice LDC i koliko je taj centar bitan za ovu tvrtku i njen daljnji razvoj.
Sistematično ulaganje u svaki segment poslovanja, skraćivanje poslovnih procesa, kao i povećanje učinkovitosti, tvrtku Tokić iz godine u godinu čini sve uspješnijom. Svoje poslovanje su sustavno i sistematično kreirali u cjelinama koje odišu jednostavnošću i učinkovitošću. Krenuvši od temelja poslovanja, u Sesvetama su postavili na noge impresivno zdanje, srce i kičmu tvrtke. Logističko-distributivni centar Tokić otvorili smo 2016. godine. Prostire se na 24.000 kvadratnih metara, kapacitete za 350.000 različitih artikala. Investiciju u logističko-distributivni centar smo prvenstveno pokrenuli zbog naše potrebe za širenjem i razvojem poslovanja. Znači, sa ove lokacije mi danas servisiramo kupce u krugu od 500 km od Zagreba. Centar je razvijen koristeći suvremene tehnologije, zajedno s njemačkom kućom Schaeffer. Uloženo je 12 milijuna eura, čime je osigurana vrhunska i kvalitetna usluga svim klijentima. Mogu reći da smo u zadnje 3 godine uložili 3 milijuna eura u razvoj informatičke tehnologije i danas zaista, što se tiče razvoja i digitalne transformacije, spadamo u sam vrh trgovaca autodijelovima u Europi. Gradnja centra trajala je ravno 100 dana, a zapošljava 100 radnika. Pred otvorenje u njega je preseljeno ravno milijun stavaka dijelova. Brojke i sama efikasnost su impresivni, što je omogućio potpuno novi poluautomatizirani sustav rada s implementiranim transportnim trakama i hidrauličnim rampama. S preseljenjem na ovu lokaciju osigurali smo dodatnu vrijednost našem poslovanju i podigli razinu naše usluge. Smanjili smo vrijeme isporuke, proširili asortiman i osigurali dovoljnu količinu zalihe koja nam omogućuje promptnu reakciju na potrebe naših kupaca. Noćna distribucija robe radi se na preko 100 isporučnih mjesta kupaca. Od narudžbe do isporuke prođe svega 12 sati za područje cijele Hrvatske, uključujući i otoke i Dubrovnik, kao i isporuku franšiznim partnerima u inozemstvu. Isporuka robe prema našim kupcima iz poslovnica radi se i do 5 puta dnevno. Osim na teritoriju cijele Republike Hrvatske, distribuciju vršimo i u Sloveniju. Iza svakog uspjeha stoji i jedna mala tajna. U Tokiću je tako u poslovanje uvedena metodologija rada Kaizen, koja je do savršenstva dovela svaki korak radnih procesa od zaprimanja pa do isporuke robe. Jako mi je drago što je Tokić u Kaizen institutu Hrvatska prepoznao pouzdanog partnera na svom putu prema poslovnoj i operativnoj izvrsnosti. Kaizen institut pruža svoje usluge u više od 60 zemalja diljem svijeta, među kojima je odnedavno i Hrvatska. Temelj Kaizena nalazi se u poslovnoj filozofiji Toyote, koja stavlja fokus na stvaranje jednostavnih, bržih, boljih i jeftinijih poslovnih procesa koji su usklađeni s potrebama kupaca. Na taj način ostvarili su uspjeh kojem se i danas nastoje približiti neke brojne svjetske kompanije. Bez obzira je li riječ o putanjama kojima se kreću viljušari, rasporedu sitnih dijelova ili pak radu ruku, svaki proces podređen je učinkovitosti, sigurnosti i kvaliteti, ali i zdravlju djelatnika. Rezultat nije izostao, te je postignuta iznimna protočnost i brzo zaprimanje i izdavanje robe. Rezultati promjena koje smo zajedno napravili ovdje u Tokiću prvenstveno su usmjereni na pružanje efikasnije usluge kupcu u najkraćem mogućem roku. Ono što bih posebno istaknula je činjenica da sve ideje za unapređenje organizacije i procesa dolaze od samih zaposlenika. Tako su, na primjer, sami došli do rješenja pomoću kojih neki dijelovi procesa su ubrzani i više od 50%. A upravo su radnici ti koji imaju glavnu ulogu u ovoj priči, što je jedan od ključnih sastojaka poslovnog uspjeha Tokića. To su motivirani i zadovoljni zaposlenici koji su u radu usmjereni na pružanje bolje usluge svojim kupcima. U Tokiću sam zaposlen 3 godine i svoj put sam započeo kao pomoćni skladišni radnik, a danas sam voditelj zone. Kaizen metodologija mi omogućava da sagledam širu sliku poslovanja, naučila me kako si olakšiti posao. A rad u Tokiću me naučio i dao mi slobodu da zajedno sa svojim timom provodimo nove i dobre ideje u djelo, malim koracima do velikog uspjeha. Ovaj logističko-distributivni centar jamstvo učinkovitosti svakog pojedinog koraka u poslovanju tvrtke Tokić. On je savršen temelj za napredak kako na domicilnom tržištu, tako i kad je riječ o izvozu, te pravi primjer promišljanja o modernom sustavu distribucije 21. stoljeća. Škoda Octavia je od samog početka kroz svoje 3 generacije na samom vrhu liste prodaje automobila kod nas.
Jednaka stvar je i na tržištu rabljenih, gdje je Octavia također zbog svoje kvalitete i praktičnosti tražena roba. Naš novi specijalist za automobile, Zuhra, ovog puta je temeljito analizirao upravo rabljenu Octaviju. Pa pogledajmo što ima o njoj reći. Dragi gledatelji, dragi prijatelji i ljubitelji automobila, dobar vam dan i dobrodošli u prirodu. Zašto smo u prirodi? Zato da najmanje toga odvlači pažnju od ove jedne divne, klasične, bijele lepotice volšebnog imena Octavia. Naravno, radi se o Škodi i radi se o tome da je to, kao što vidite, jedna klasična, jednostavna, ali i moderna ljepota. Prije smo se jako šalili sa Škodom, kao što ima Škodu. Malo smo gledali ljude sa sažaljenjem, mislili smo da je to jedan ovako auto za ljude slabijeg imovinskog stanja. Bili su dosta osjetljivi, pogotovo na hrđu, bili su dosta kvarljivi, ali se svi sjećate svjetlo-zelene favoritke koja je bila pravi hit u našem lijepom Zagorju. Naravno, sad od kad je koncern Škoda preuzeo takozvani VAG ili ti Volkswagen, Škoda dobiva neke sasvim druge dimenzije i zato kažem, mislim da je sasvim točno da Škodu uzimaju praktični, marljivi i štedljivi. Iz jednostavnog razloga jer je njemačka kvaliteta koja se uvukla pod lim, koji naravno sastavljaju zajedno s motorom ljudi u Čekoslovačkoj, nastao jedan super proizvod koji možda nije toliko atraktivan, nije toliko in, ali je vrlo pouzdan, vrlo marljiv, vrlo štedljiv, a na koncu sad je konačno postao i lijep. Sjećam se ko u magli tamo 70-ih, 80-ih je bilo Škoda. A sad, kad dođeš, Škoda. Možda upravo iz razloga koje sam naveo, dakle, da ovu Škodu kupuju marljivi i štedljivi ljudi, morate obratiti pažnju na jednu stvar. Dakle, ti isti marljivi, praktični i štedljivi ljudi će iskoristiti ovakav automobil do njegovih krajnjih mogućnosti i granica. Zato morate biti oprezni kad kupujete rabljenu Škodu, da to učinite negdje gdje vam stvarno ono ulijevaju povjerenje i gdje vam garantiraju neke stvari. To je naravno Kia Centar Zagreb koji će svaki ovakav automobil temeljito ispitati. Kod kojih ćete imati naravno i garanciju. Osim toga, moći ćete mijenjati staro za staro, moći ćete kupovati novo, imat ćete povoljne financijske uvjete. U svakom slučaju možete biti sigurni da ste kupili dobru, rabljenu Škodu. Ja sam recimo uvijek volio Škodu, pogotovo ovu Octaviju, zato jer imala odličan ventilator. Dakle, moj prijedlog za preživljavanje, ako ste negdje u prirodi i oprali ste kosu ili ste se okupali u potoku, osušite kosu Škodom. Dakle, za ovaj automobil mogu samo reći, ne vole ga ljudi koji su željni, ne znam kakve pažnje. Ovaj automobil vole ljudi koji se ne žele isticati ničim, pa ni automobilom, ali zato vole pouzdanost, marljivost, štedljivost, sve ono što su u ostalom pomalo zaboravljene vrijednosti, sa Škodom će dobiti upravo to. Mislio sam da ćete možda sami zbrojiti 2 i 2, ali evo ja ću to napomenuti još jednom. S obzirom da sam stalno napominjao na klasičnost, štedljivost, izdržljivost, pouzdanost, veliki prtljažnik, puno prostora. Nadam se da ste i sami došli do zaključka da ovo je naprosto idealan auto za sve one koji žele danas biti taksisti, voziti Uber. Dakle, auto koji radi milijune kilometara i koji je jako pouzdan. Obratite se Kia Centru Zagreb. Tamo ćete dobiti sve podatke i kupiti dobar rabljen automobil koji ostalo može poslužiti izvrsno i za vaš budući posao. Nekad je bila izreka da Bog da vozio Škodu, a vidi sad, Škoda dolazi u modu. Škodilak! Najveći Volkswagenov SUV Touareg do sada je u dvije generacije prodan u gotovo milijun primjeraka. Treća generacija je svjetsku vicepremijeru upravo imala u Zagreb Auto Show, a u Volkswagenu kažu kako je to najmoćniji i najnapredniji Volkswagen koji je ikada napravljen, potpuno prilagođen digitalnom dobu. Isprobali smo ga na testnim vožnjama u Austriji.
Salzburg je poznat u svijetu kao rodno mjesto Wolfganga Amadeusa Mozarta, ali kao i pozornica glazbenih festivala. Tko malo pobliže pogleda, otkriće savršenu harmoniju prirode i barokne arhitekture usađene u priljepu panoramu okolnih planina. A upravo u Salzburgu i na slikovitim planinskim cestama u okolici ovog bavarskog grada Volkswagen je organizirao dinamičku prezentaciju na kojoj je i službeno na tržište plasirao svoju novu perjanicu Touareg treće generacije. Touareg je od uvijek bio nositelj inovacija i sinonim za tehnologiju, a upravo tako je i sa trećom generacijom koja dolazi sa fuzijom raznih tehnoloških rješenja poput raznih sustava potpore, sustava infotainmenta, sustava komfora i naravno sustava svjetala o kojima su svi već mnogo čuli. Pored toga što je u odnosu na prethodnika narastao u svim pravcima, krasi ga novi dizajnerski stil započet s Tiguanom, a nastavljen s Arteonom. Dizajn odlikuje posebna dinamika koja nekad ovakvim vozilima tako nedostaje. From the front we created a very wide element in V that fully integrates the front grille and the headlights in one element that gives the car a very sophisticated look. Nove dimenzije pozitivno se odražavaju i na proporcije i na ponudu prostora. Najviše je profitirao prtljažnik koji ima električnu roletu. S druge strane, vozi na naprednoj MLB platformi i lakši je za 106 kg u odnosu na prethodnika. Touareg predstavlja u ovom trenutku perjanicu marke Volkswagen sa svim svojim kvalitetama i detaljima koji su zapravo nagovještaj jedne drugačije budućnosti, digitalne budućnosti. Digitalizirani kokpit, nazvan InnoVision Cockpit, već danas nudi nacrt za digitalnu unutrašnjost budućnosti. 12,3-inčni zaslon digitalnih instrumenata i 15-inčni dodirni zaslon infotainment sustava Discover Premium spaja se u novu digitalnu jedinicu za rukovanje, informiranje, komunikaciju i zabavu koja je uvijek dostupna, kojom se može intuitivno upravljati i koja se može maksimalno individualizirati. We try to improve the status of this Touareg, so it's more elegant and also more sporty. So to explain, for example, we have this line, this horizontal line that is continue also on the door. It make really this line really elegant, but also we keep the same graphic like the front, that this polygonal form. It's really inspired of the exterior and we make the same for the interior. Touareg kreće s najvećim spektrom sustava potpore, sustava dinamike vožnje i komfornih sustava koji je dosad integriran u neki Volkswagen model. LED glavna svjetla koriste matricu od svjetlećih dioda s mogućnošću pojedinačne aktivacije. Pojedino glavno svjetlo sadrži ukupno čak 128 LED dioda. U Europi će prvo biti dostupna dva V6 dizelska motora s 231, odnosno 286 konjskih snaga. Njima će se na jesen pridružiti trolitreni V6 benzinski motor s 340 konjskih snaga, nakon kojeg se očekuje V8 turbo dizelski motor od 4 litre i 421 konjskom snagom. U planu je plug-in hibridni pogon sa sistemskom snagom od 367 konjskih snaga, no termin uvođenja u Europi trenutno još nije definiran. Ovo je najnapredniji Volkswagen ikada, stiže u Hrvatsku početkom lipnja ove godine. Uopće nije teško zaključiti kako nam se bliži nogometno prvenstvo, kupuju se televizori, rezerviraju povoljne aviokarte, a Hyundai? Hyundai već tradicionalno predstavlja posebnu ediciju GO, koju čine bogato opremljeni modeli i10, i20 i i30. Osim po posebnom uređenju i bogatoj opremi, prepoznatljivi su i po metalik plavoj boji nazvanoj Champion Blue. Naš Juraj Šebalj je isprobao Hyundai i30, pa pogledajmo što on kaže za ovu kombinaciju. Zašto sam ja danas nogometno raspoložen? E pa zato što je Hyundai nogometno raspoložen i sponzor je svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji. A za naše tržište nam je pripremio modele i10, i20 i i30 kakav je ovaj ovdje u takozvanoj GO ediciji. A GO nam donosi izuzetno puno dodatne opreme po povoljnoj cijeni.
i30 do sada nikad nije bio ljepši. Vidi se da su se Korejci vrlo dobro spremili za europsko tržište. Prednji kraj je vrlo zgodan. Uz to, ovo je ipak Ovo je karavanska izvedba i ovdje je izuzetno važna bočna silueta. Evo ja se mičem iz kadra, molim te mi to posnimi. Dakle, sklad između prednjeg i stražnjeg kraja je izuzetno važan. Da bi karavan bio karavan, on mora imati lijepe nosače krova, a ova ih ima. Ovdje je inače Go amblemić od dodatne opreme i izgled stražnjeg kraja je stilski povezan sa izgledom prednjeg kraja i kompletnog automobila, odnosno karavanska izvedba je vrlo dobro zaokružena. Baš je onako fino, elegantno. E, zaboravio sam. Amblemić FIFA World Cup Rusija 2018. A kod svakog karavana najvažnija je šta? Veličina prtažnika. Ona je u odnosu na osnovnu verziju narasla sa 400 na čak 600 litara. Uz to dolazi u nekoliko etaža i varijanti. Pazite sad pretince. Ovdje je jedan. Samo da maknem ovaj osnovni poklopac. Ovdje se nalaze, opa, ovdje se nalaze još 3, 4, samo skupljam, 5, i evo ovdje od ozada je 6. Čista petica. Zadnji put sam na testu imao i30 sa trocilindarskom benzinskom varijantom, a ovaj je 4 cilindra i 1.6 dizel. Slabija inačica 110 konjskih snaga. Ona se odlikuje dobrom cijenom i niskom potrošnjom. CRDI. A vidi ovo. Znaš šta je ovo? Zvučna izolacija. E, nisam mjenjač spomenuo. Tu je. 6 brzina, manuelni. Ajmo pokazati auto iznutra. Interijer 30-ke je praktičan, kvalitetan i upotrebljiv. Uvijek ja po istim mjestima. Gore imamo gumu i ovdje dolje već počinje plastika, mada su ove tu dvije nijanse potpunosti identične. A po broju pretinaca vidi se da se zaista razmišljalo o prostoru. U bokove, dakle i u jedna i u druga vrata, bez problema stanu one velike litrenke. Ovdje kod mjenjača je pretinac sa dva punjača i jednim USB-om. Ovdje je veliki pretinac, tu su dva pretinca. E, ovdje gore mi fali jedan pretinac. Dobro, ovdje gore je veliki centralni displej. A na njemu možete pronaći sve što vam je potrebno za vožnju, uključujući navigaciju, igranje sa postavkama automobila, muzikom itd. itd. Upravljač i ručica mjenjača su obučeni u finu kvalitetnu kožu. Ovdje na upravljaču imamo sve gumbe koji su potrebni da biste upravljali sa brzinom, sa radiostanicama, telefonom, da vidim šta još imam, i još nekim detaljima i sa putnim kompjuterom. Motor i mjenjač su jako dobro usaglašeni. Mjenjač je sa 6 brzina, a motor sa 110 konjskih snaga. Potrošnja mu je na 140 km na sat, negdje oko 6 litara, i to je jako dobro. Osim toga, na 140 km na sat okretaj se nalaze ispod 3000, a to znači dugovječnost motora. I na kraju krajeva, nema prevelike buke u kabini. Ovjes je odličan, niti pretvrd, niti premekan, sa 16 solnim kotačima odlično upija neravnine. i30 sam već prije ishvalio, a sa ovim motorom zapravo jako dobar auto. Klasičan dizel, klasičan mjenjač, čak i klasična, neću do kraja, ručna kočnica. I ono što mi se sviđa je jednostavnost svega toga na hrpi. Već sam nekoliko puta rekao, u Hyundaiju ono što platite, to i dobijete. Bez prevelikog blještavila. Nekome će se to svidjeti, nekome ne. Meni se to izuzetno dopada. Zato što je baš onako iskreno. Malo po malo i stigli smo do kraja još jedne emisije Automarket. S vama smo ponovno za tjedan dana. A do tad, kao i uvijek, možete nas pratiti putem naših online kanala. Nas sada očekuje Hyundai test i to s Garmin navigacijskim uređajem koji zaista sadrži niz korisnih upozorenja. A više o svemu saznat ćete u sljedećoj emisiji. Do tada vozite polako i sigurno.